Dobar dan, dragi naši gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Student Info. Kao što vidite, danas više nisam sam, došla nam je naša voditeljica, evo moram priznati da dostajala si mi. Da, 1. april. Lizu, ali... A, dobro. A evo, ništa, vraćamo se na našu staru podstavu i danas ćemo odmah za početak pogledati naš prvi prilog koji je snimila naša Matea, jedna kazališna predstava, pa pogledajmo. Ne začal govoriti sa svemi tvimi glavimi, tak da se niš ne razume. Nalazimo se u prostorijama Osječke umjetničke akademije gdje je upravo završena predstava Pekel na zemlji. Predstava je izvedena unutar projekta SOS kazališta, s nama je jedna od organizatorica, Marijana, ona će nam reći o kakvom je projektu riječ. Tako, ovo je druga po redu predstava koju smo imali za sad na repertuaru u projektu SOS. Inače, to je projekt studenata Osječke umjetničke akademije, simboličan naziv projekt SOS jer tražimo svoj prostor za igranjem ispitnih produkcija. Inače, je to akronim od scena osječkih studenata i danas smo imali priliku vidjeti predstavu studenata 5. godine Pekel na zemlji. Možete li nam reći jesu li plaćali se ulazi ili besplatan, jesu li svi pozvani ili samo studenti umjetničke akademije? Svi su pozvani, čak smo večeras imali i nekoliko inozemnih gledatelja jer imamo prilike raditi trenutno sa nekim rumunjskim profesorima i studentima pa smo i njih pozvali. Inače su predstave besplatne, ali skupljamo dobrovoljne priloge na kraju predstave jer ipak se financiramo printanje letaka i promidžbenih materijala iz nečega pa onda iz tog se pokrijemo. I možete li nam još reći na koji način se odabiru predstave koje će biti prikazane subotom ovdje unutar akademije? Pa, odabir je otprilike, biramo one ispitne produkcije koje su u formi predstava, one koje igraju po festivalima ili koje su uglavnom kao cjelina. Odlučili smo se za ovaj tekst kao predložak koji ćemo raditi nakon završni ispit, nakon 3. godine. Prije svega zato što Denisa znamo, autora teksta. Nikša, ja ga poznam od prije. Znamo njegov opus. Nekako se taj tekst nama činio u ovoj formi kako je izvodimo, nekako najbolji. A i kad smo ga pročitali prvi put, nekako smo sva trojica se odmah povezali i shvatili da je to baš to što bi mi htjeli raditi. Da, i ovdje smo mogli vidjeti jednu posebnu lutkarsku tehniku, znači dečki nisu imali nikakve lutke, koristili su svoja tijela. Možete li nam reći nešto o tome, postoji li nekakva posebna metoda ili rad? Pa na akademiji se uči već na prvoj godini, na prvom semestru animacija dijelova tijela. Tako se baš i kolegi zove, to nije ništa neobično u lutkarstvu općenito, pa evo nama se to činilo najzgodnije za inscenaciju ovog teksta, zato što je Denisov tekst Pekel na zemlji pun likova, to zamišljen je kao jedan mega spektakl koji mi naravno niti imamo sredstva da to izvedemo, niti nemamo toliko glumaca, nema nas toliko i nema nas, pa smo odlučili to lutkarskim načinom razmišljanja riješiti, tako što nas trojica sami igramo s tih 100 likova i sve. Znači, osim dijelova tijela, ovdje ima nešto teatra Sjena. Da. I ponešto teatra, kako bismo rekli, atmosfere, animacija atmosfere i ovoga prostora. I sad na kraju predstave možete nam reći kako ste zadovoljni, jeste li zadovoljni i publikom i svojim odrađenim poslom? Kako ne bi bili zadovoljni? Mislim, mi smo zadovoljni već, to nam je koja, već skoro 3. godina da igramo, ali tako? Da, pa naravno da smo zadovoljni jer rijetko koji ispit uopće doživi da se igra više od godinu dana, kamoli da 3. ulazi.
Evo, zahvaljujem se dečkima, ja sam pogledala predstavu i čestitam vam, bilo je odlično i nadam se da ćemo se vidjeti iduće subote ovdje na nekoj drugoj predstavi. Evo, sve pohvale našim mladim kolegama i želimo im puno uspjeha u daljem radu i nadamo se da će dobiti adekvatniji prostore. Kao što vidimo, velik broj naših kolega posjećuje njihove predstave. Jednostavno, dobra priča. Da, nadamo se da će uspjeti skupiti dovoljno sredstava. Danas bliži nam se Uskrs, pa smo za vas pozvali prigodne goste. Marko i Iva, možete li nam se predstaviti? Dobar dan svima i vašim gledateljima. Ja bih prije nego što se predstavim samo pohvalila vašu emisiju. Super ste i stalno vas gledam kad god stignem ovako uživo. Ako ne, onda idem na YouTube malo to pročačkat. Ja sam Iva Šimunović, peta sam godina Pravnog fakulteta ovdje u Osijeku i evo, djelujem u udruzi Duhos već skoro 2 godine kao voditelj volonterskog tima. Ja sam Marko Šteko, ja sam student njemačkog i engleskog jezika na Filozofskom fakultetu u Osijeku i evo, već 3 godine djelujem kao koordinator udruge Duhos. Evo, Marko, za početak, možeš li nam uopće reći što je to Duhos, koji je vaš cilj, koliko brojite članova, kad je nastao, kako je nastao? Udruga Duhos, kao što kaže sama riječ, skraćenica, je duhovnost osječkih studenata. Jednostavno, naš cilj je promicati duhovnost, kršćanske ideale tijekom, dakle, razdoblja studija. Nekako najčešće naši mladi nakon srednje škole, kad dođu u novu okolinu, novi grad, onda nekako popuste sa tim načinom života, pa im nastojimo nekako to dati da se izgrađuju uz to obrazovanje i na tom duhovnom području i kao osobe. Tako. Duhos je nastao prije nekakvih 6 godina. Nekako krenulo je to tako što je patar oko sebe, patar Arek, naš kapelan, okupio nekolicinu studenata i to je nekako s vremenom raslo. Skupljali smo se, imali smo nekakve projekte, to je sve više ljudi nam se pridruživalo i tako smo pokretali, dakle, razne susrete tipa hodočašća, klanjanja, studentske svete mise i molitveni susreti. Da. Znači, to su neke vaše aktivnosti. Napomenuo si klanjanje, da li možeš malo pojasniti o čem se to točno radi? Je, ovako je, euharistijsko klanjanje, to je na vrsta pobožnosti jednostavno u katoličkoj crkvi i nekako je počelo sve s tim. Dakle, skupljali smo se u crkvi gdje je pater naš animirao to klanjanje. Dolazilo bi sve više ljudi, jednostavno tada bi uz pjesme, uz tišinu, uz molitvu jednostavno dolazili ljudi i predavali nekako sve svoje probleme Bogu. Jednostavno u molitvi bi se tako i zajedništvo udružili. I zapravo sve se nekako okreće oko tog klanjanja. Nekako taj broj je počeo sve više rasti. Evo, danas se svakog utorka u Divaltovoj skuplja pa preko 500 mladih, recimo, na klanjanju, a zadnji utorak u mjesecu tada bude i sveta misa gdje dođe onda još više ljudi, ne samo iz naše biskupije, nego i iz čitave Hrvatske, jeli. Spomenuli ste nam neke timove, možete nam reći kako je podijeljena struktura u vašoj udruzi? Evo, naša udruga Duhos, odnosno evo, studentska udruga Duhos, je formirana tako da zapravo imamo te timove radi lakšeg djelovanja. Ja sam spomenula da sam ja voditelj ovoga volonterskog tima, međutim imamo još i tim za portal gdje ljudi mogu pronaći potrebne informacije, zapravo i nekakve i meditacije i sve ono što ih možda zanima. Imamo i tim koji se bavi animiranjem klanjanja, taj glazbeni tim, to bi mogli tako nazvati. I eto, to su otprilike tako timovi ovoga koji djeluju unutar Duhosa. Znači, kažete, broj puno, imate puno timova, koliko uopće članova, znači? A evo, ja mogu govoriti za svoj tim, pošto ga vodim, nas ima negdje 40-ak, tako. To je respektabilna brojka. A sve ukupno u timovima? Evo, timovima to bi možda ti, Marko, bolje da ja ne promašim. Pa ovako, aktivnih članova ima između 100 i 150 nekakvih koji su redovito tu i koji se i daju, dakle koji nekako imaju nekakvu službu, vrše službu. Naravno, ovoga uvijek dođe nekako ljudi koji izdvoje nekako slobodno vrijeme i koji nekako na kratko, jednostavno, kako mi to kažemo, honorarno dođu, malo pomognu i tako onda ovoga. Ali mislim da je brojka realna tako između 100 i 150 aktivnih članova. Spomenula si portal Duhos. Uh-huh. Znam da je on dosta posjećen. Znači, on isto ima oko 9000 lajkova. Isto, znači, ljudi ga čitaju i... Pa da, ljudi ga čitaju iz razloga što možda ako nemaju svi Facebook, svi mogu pristupiti tom portalu.
ali isto iz razloga što se tamo mogu, kažem, pronaći svako sebi, pronađe nekakvu, nešto zanimljivo, nešto što ga zanima, ili nekakve meditacije, nekakve duhovne tekstove, ili recimo kad mi volonteri negdje odemo, onda uvijek izvijestimo na portalu gdje smo bili kroz nekakav kratki članak i uz priložene slike. Kažem, na tom portalu se mogu pronaći manje više nego zapravo svi podaci koji bi nekog mogli interesirati vezano za duhos. A isto tako, osim portala, imamo i Facebook stranicu, pa dakako svi koji su prisutni na Facebooku mogu je lajkati i onda i tamo pratiti događanja. Znači, poprilično ste aktivni na društvenim mrežama i... Dosta aktivni, pokrili smo kako sve što uopće, se moglo. Kako su uopće studenti reagirali, znači, na aktivnost na društvenim mrežama? Da li vas prate, da li imate veliki broj? Da, imamo stvarno velik broj lajkova. Ja sad ne bih rekla točnu brojku jer stvarno ne znam, sad to svaki dan raste pa onda da ne promašim. Ali uglavnom, što se tiče samog uređivanja portala i Facebooka, važno je naglasiti da to mi studenti zapravo uređujemo, kako smo, eto, kažem, podijeljeni po timovima. Onda se tako to i uređuje i stvarno to je svako osjetio da je to nešto njegovo osobno, nešto gdje se on pronašao, i to ne uređujemo radi nekakvog dobitka, ovako nekakvog možda, znači, materijalnog, jer ništa ne dobivamo. Tako je to, iz čiste ljubavi, eto, prema Bogu, i želimo donijeti Boga drugima, eto, i na taj način. A spomenula si još, osim što si voditeljica ovog tima, uređuješ i neku emisiju radijsku, možeš nam nešto o tome reći? Naravno da mogu, ali to ne uređujem samo ja, nas ima nekoliko, evo i Marko isto to vodi tu emisiju. Radi se o emisiji Budi svet. Kažem, nas je nekoliko i radimo na tome. Pušta se ta emisija u nedjeljom u večernjem terminu na stranici studentskog radija EFOS Unios, a isto tako ko ne može, eto, kad krene puštanje te emisije, poslušati, onda se može ponedjeljkom na zahtjev ta emisija poslušati. Teme koje obrađujemo su naravno teme vezane uz duhovnost nas mladih. Dakle, svako pokriva nekakvo područje i slušatelji si mogu stvarno naći, odabrati što bi željeli slušati. Evo, konkretno za sebe mogu reći, meni više ovako leži nekakvo intervjuiranje ljudi, pa volim uvijek dovesti nekog zanimljivog da ga ispita malo o njegovom načinu života i kako ga on zapravo usklađuje sa naukom Katoličke crkve, odnosno koliko mu Bog pomaže u svemu tome. Evo, za Marka, to bi mogao i on sam za sebe reći, on voli više ovako komentirati tekstove iz Evanđelja, pa eto, svako se uvijek pronađe u nečeme i, kažem, to stvarno radimo iz čiste ljubavi. Evo, tu još ima nekakva televizijska emisija na Slavonskoj televiziji, Dođi vidi, možeš nam nešto o tome ispričati? Može, evo, emisija Dođi vidi, evo, već nekakvih godinu dana smo aktivni, gdje naš kapelan Pater Arek uz razgovor, dakle, sa studentima, ovoga dvoje ili troje koliko ih već bude, obrađuje teme iz Božje riječi, znači iz Evanđelja i Poslanica, i zapravo nastoji to sve prenijeti gledateljima na njihovu svakodnevnicu. Dakle, što znači Biblija u svakodnevnom životu, kako možemo crpiti iz Biblije, što možemo naučiti iz Biblije u svakodnevnom životu. I baš imamo nekakav jedan pozitivan feedback ljudi koji ne mogu doći kod nas na susrete, ovoga utorkom ili četvrtkom, koji iz cijele Hrvatske pa čak i šire gledaju i prate nas i baš šalju svoje pohvale, jer kažu da im jako puno pomaže baš u njihovoj svakodnevnici ono što mi komentiramo, čak i nekakve teme, probleme iz svakodnevnog života. Dakle, jednostavno idemo u tu nekakvu praktičnost, jer da to ne bude samo nešto dosadno i tako. Emisiju emitiramo 3 puta tjedno, ako se ne varam. Mislim da je nedjeljom u 11 sati ujutro, petkom u 18.30 i utorkom u 21.30. Lijepi termini, i evo, pozivam ovim prilikom da kogod zanima da jednostavno pogleda emisiju. Ako se ne varam, vidio sam to i na YouTube kanalu, imaju objavljeni, tako da ko nije pogledao može pogledati. I evo, zanima me isto, znači, uz klanjanja ta, saznali smo da organizirate razna putovanja, kodočašća, isto možete još koju rečenicu reći o tome? Tako, jednostavno, kako nastavimo studenti izgrađivati kao osobe, onda tu normalan dio su i putovanja. Dakle, imamo hodočašća 2 puta godišnje u Međugorje, ali uz to idemo, recimo, bili smo u Rimu, idemo na susrete mladih. Evo, prošle godine, recimo, išli smo na jedan takav posjet u Poljsku. Dakle, nije bilo samo hodočašće, nego smo baš onda i obilazili i grad i vidjeli povijest grada. Evo, naš pater Arek, on je rodom, dakle, iz Poljske, on je Poljak, pa on nam je uz duhovnika bio i turistički vodič, dakle, vodio nas jednostavno i vidjeli smo tako nekakve bitnije znamenitosti, recimo, Poljske i njihovog glavnog grada. Evo, ovako, još pošto se bliži Uskrs, odnosno imamo još 1 dana do Uskrsa, da li bi nešto želili poručiti našim dragim gledateljima, da li organizirate neke posebne
posebna događanja? Evo, imamo prije svega čak i ovaj četvrtak, na veliki četvrtak, na večer u 23 sata imamo bdjenje, dakle čekamo ovoga, u Divaltovoj, u crkvi Svetog Širila i Metoda. Imamo dakle, u nedjelju svakako studentsku misu, dakle na sam Uskrs, a onda već nekoliko tjedana nakon toga ponovo organiziramo jedno hodočašće za studente, ali i za mlade, i za sve koji se osjećaju mladima, idemo u Međugorje. Tako da ovoga, pokrivamo nekako koliko stignemo sve naše potreba i potrebe onda studenta s time. Aktivnosti preko ljeta ima ili? Ima, svakako. Evo recimo, mi smo pozvani zapravo strane biskupije na našoj obali da animiramo studente. Dakle, oni su već vidjeli i primijetili da ovo što mi ovdje radimo donosi nekakvog ploda, pa smo eto već evo dvije godine zaredom, nadam se i ove godine treću, smo animatori, dakle župama, radimo i sa djecom i sa mladima i vodimo duhovne obnove za sve koji žele doći po župama. Evo, prošle godine smo bili u Šibenskoj biskupiji, tako smo obišli gotovo sve župe u Šibeniku pa i otoke, a i sami smo dakle u toj nekakvoj izgradnji imali priliku dakle i vidjeti znamenitosti naše lijepe ovoga domovine i jednostavno bilo je na izgradnju i njima i nama, tako bih ja to rekao. Svaka čast, sve pohvale i što se preko ljeta jednostavno nastoji održati taj duh. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala. Nadamo se da ćemo se vidjeti još jedanput. I evo, za sam kraj želimo čestitati našim gledateljima sretan Uskrs. Ostanite još uvijek s nama, imamo još jedan spot, znači isto vezano uz vaš duhos, što su to pripremili. Mi imamo glazbeni bend koji dakle animira njihova klanjanja, molitve i ostalo, koji su snimili nedavno spot, pa evo želimo vam sretan i blagoslovljen Uskrs i pogledajmo njihov video spot. Naš Bog je moćan.
naš Bog je snažan, naš Bog je jači od svakog zla. Naš Bog nas liječi u svojoj moći, naš Bog.